Smiljan Vidić 12 godina je gradonačelnik Čapljine. Prvi čovjek ovog hercegovačkog cvijeta sa svojim najodanijim kadrovima, sumnjivim poslovima, gotovo da je privatizirao grad. Samo što još nije grunt na Vidića. A ni to ne bi iznenadilo. Privatnu imovinu Vidić rasprodaje kao da je njegova. Postao je vladar privatne i državne imovine. Samo zase i HDZ zna se. Protiv Vidića su podignute 34 krivične prijave, a nižu se i nove. Tužilaštvo spava, građani nemoćni, a Vidić premoćan. Gruntovna otimačina i priča Mirele Mahmutović. Čapljina na prodaju godinama, pod kontrolom i nadzorom prvog čovjeka grada. Dati zemlju na štetu države, a svoju korist i povoljno iznimno. Lokaciju i cijenu zemljišta po principu piši, briši određuje sudski vještak Smiljan Vidić. Čapljina uvijek bila HDZ-ova. I više od 12 godina u rukama jednog čovjeka. Smiljan Vidić vječni je gradonačelnik. Prvo je imao lijek, a onda pustio da djela govore. Debljao imovinski karton, pa se nakon državne zemlje krenulo u otimanje privatnog zemljišta radi pogodovanja privatnim investitorima. Danas je 28. ožujka. Nakon naše prijave i zvanja policije i nakon slanja građevinskom inspektoru da se obustavi izgradnja ceste, oni i dalje rade. Znači, krše zakon i nasipaju cestu. Blagoslov gradonačelnika Smiljana Vidića. Da bi vam ispričali priču o borbi porodice Jelčić, najprije moramo o onoj drugoj. Borbi velikih nad malim, sprezi vlasti, pravosuđa i mreži neprikosnovene vladavine HDZ-ovog Smiljana Vidića, koji više od desetljeća lovi u mutnom. Smiljan Vidić, gradonačelnik Čapljine, ima 34 krivična dijela, 34 prijave i molim tužiteljstvo HNŽ-a, tužiteljstvo Bosne i Hercegovine da napokon izvadi iz ladica ta krivična djela i ponavljam, uhapsite mene ako ne govorim istinu ili napokon počnite procesuirati one gdje građani Čapljine i sami gradski vijećnici upozoravaju na kriminal koji se dešava godinama. Porodica Jelčić, dakle, svoje zemljište ima samo na papiru. Iako stvarni vlasnici sa slijedom nasljedstva od 1924. godine, 2012. godine, uspostavom novih zemljišnih knjiga u Čapljini, zemlja im se oduzima. Na jednom dijelu moje, znači te parcele, je napravljen dio zgrade koja je predmet spora. Naime, parcele 1959/3/4/5 u vlasništvu Jelčića brisane su i od tada prestaju postojati kao i suvlasnici istih, a u novim knjigama vode se kao državno vlasništvo s pravom korištenja u korist općine Čapljina. Uspostavlja se novi zemljišno-knjižni uložak broj 4822, katastarska općina Čapljina, u kojoj su dvije parcele Jovičića upisane pod brojem 4193/1 Sjekavice, a jedna je rascijepana i vodi se po dvije katastarske čestice i to broj 4193/1 i 4193/6. Ova zemlja je porodična zemlja. Znači, od pradede, dede, pa do današnjeg dana, znači, uspjeli su sačuvati za vrijeme Prvog svjetskog rata, za vrijeme Drugog svjetskog rata, za vrijeme ovog rata i na kraju dođemo da mi moja vlast uzme moju zemlju. Ljudi, privatni vlasnici, odjednom su ostali bez svoje imovine koju im je, evo, ja mogu slobodno reći, grad Čapljina uzurpirao. Ne znam kako drugačije nazvati, a sve je to pokriveno odlukom tadašnjeg općinskog ili današnjeg gradskog vijeća Čapljina. 2017. godine na prijedlog Vidića općinsko vijeće daje saglasnost za prodaju dvije parcele, 4193/5 i 4193/6 veličine 1514 metara kvadratnih. Zemljište kupuje firma DD Graditeljstvo po cijeni od 200 maraka po metru kvadratnom. No, naknadno se na firmi DD Graditeljstvo počinje voditi još jedna parcela, broj 4193/9, ispostavit će se nastala cijepanjem već kupljene parcele, a koja je, tvrde Jelčić, njihova, a za koju javni pravobranitelj nije dao mišljenje, niti je bila predmetom prodaje, jer je, kako su rekli, nastala cijepanjem. Odjednom ima i viška kvadrata. Ako je jedna čestica nastala cijepanjem druge,
Postavlja se pitanje kako sada te dvije čestice imaju 340 kvadrata više nego ona osnovna čestica. I nevjerovatna stvar je da je to kao takvo proknjiženo i u katastru grada Čapljine, a naravno i u ZK ulošku, odnosno u gruntu grada Čapljine. Iz tog razloga je, kažem, opravdana sumnja i s naše strane, a posebno od ljudi i privatnih vlasnika koji tuže grad, da je sve to jedna organizirana cjelina i da je to apsolutno smišljeno, napravljeno, ne znam šta drugo reći. Evo, ja samo sad ne znam u ovom stambeno-poslovnom kompleksu, ako ga budu izgradili, šta će dobiti gradonačelnik, da li će dobiti stan ili poslovni prostor. Dakle, kupili dvije, a vlasnici su 3 parcele, pa su sumnje da je tako oštećen budžet grada za više od 64.000 maraka. Da je ovo njihova zemlja, Jelčići su dobili potvrdu i godinu dana nakon prodaje na ostavinskoj raspravi. I zato godinu kasnije i tuže grad Čapljinu. Sudski vještak uvidom na licu mjesta utvrđuje da Jelčići govore istinu. Njihov advokat od suda traži mjeru zabrane, a sutkinja propušta, tvrde nam u zakonskom roku od 8 dana, da i reaguje. Od općinskog suda, koji se u konačnici proglasio nenadležnim, te se na početak proslijedio na kantonalni sud, odgovor da ne odgovaraju o pojedinačnim predmetima jer bi narušavali objektivnost i nepristrasnost rada suca. Mi smo dobili, znači, zabilježbu spora. To znači da općina sada nema pravo raspolagati ovom zemljištem i ovi strojevi sada što su ovdje nalaze se nelegalno. Klasičan primjer uzurpacije, mogu slobodno reći i samovolje, bahatosti, ne može nam niko ništa. Dok mašine uveliko rade, a zgrade niču, Jelčići su uvidjeli da njihove bezuspješne urgencije, godine lutanja od katastra, grunta, suda i općine neće dati rezultata jer se radi o uvezanoj grupi ljudi koji su partijski pokriveni. Ovdje se po meni, kažem opet, pod sumnjom dešava neki organizirani kriminal. Od katastra do grunta, do gradonačelnika, do podređenih gradonačelniku, znači koji moraju potpisivati ono što im gradonačelnik naredi. Krivične prijave za organizirani kriminal podnijeli su protiv više lica u Federalnoj upravi policije, koja nam je međutim potvrdila da su iste na zahtjev tužilaštva HNK dostavili njima. Oni, dakle, na početku, nakon 8 godina, a oni već 5 godina vode istragu protiv Vidića i njegovih pomoćnika zbog organiziranog kriminala, a između ostalog i zbog prodaje 15 hektara zemlje nepostojećoj firmi Neretva Energija. U nas je sve moguće. Znači, u ovoj državi je sve moguće. Znači, od pravosudnih institucija koje su korumpirane do općinskih institucija koje su korumpirane i nadalje. Ne znam šta bih vam rekao, to je... Službeni list, grunt, katastar. Sve je promjenjivo i po principu, rekao smo, piši, briši. 2017. godine Vidić na prodaju stavlja 4 parcele i vijeće daje saglasnost za prodaju. Prve 2 prodate su putem javnog poziva te godine i to po cijeni od 200 maraka po metru kvadratnom. Druge 2, iako su na prodaju išle u paketu 2017. godine, prodaju se tek prošle. I to po duplo nižoj cijeni firmi DD Graditeljstvo. No osim što je prodata za 100 maraka po metru kvadratnom, opet ima i viška 242 metra kvadratnih. Dio jedne od tih parcela je u vlasništvu Jelčića, tvrde nam, te kažu da slijede i nove tužbe. Ta čestica odjednom ima 846 metara kvadratnih. Znači, djelatnici katastra u Čapljini, ne svi, nego pojedini, su krivotvorili knjige i nadopisivali. Jedan od tih primjera je i ovaj. Znači, mi smo na općinskom vijeću 2017. godine donijeli odluku da prodajemo ukupno površine 1401 metar ove 2 čestice. U Čapljini je jedini sudski vještak Smiljan Vidić. Znači, početna cijena je ona koju on odredi. Sumnje su da zemlja na kojoj ova firma gradi stambeno-poslovne objekte nije ni plaćena jer se u gruntu vode na gradu Čapljini. Interesantno, spomenute 2 parcele koje su uvećane za 242 kvadrata nakon dolaska ekipe mreže u Čapljinu tek postaju vlasništvo spomenute firme. Pitanje je šta je sa još 4 parcele prodati u aprilu 2020. godine jer, kako nam tvrde, prodajom od 100 maraka koju je odredio Vidić, budžet grada je ponovo oštećen za 420.000 maraka. Osim toga, 2 u gruntu uopće ne postoje, a druge 2 se vode u vlasništvu države Bosne i Hercegovine.
Umjesto konkretnih odgovora od investitora, suvlasnika firme DD Graditeljstvo, dobili smo slikanje službenog vozila i TV ekipe, te odgovor da smo pogriješili broj. Pogriješila sam broj. Dobar dan, ja sam Filip Krvavac iz Čapljine. U tom međuprostoru ukazao se i Filip, glasnogovornik, pregovarač, prijatelj i Vidićev protukandidat na prošlim izborima. Otkud danas ovdje vi? Ja sam tražila investitore. Pa evo, bio sam s njima ovdje, ja. To su moji prijatelji, kućni. Vas su poslali ovdje? Pa mene su poslali ovdje, neće da uopće pričaju. Vi tvrdite dakle da je ovo ovdje sve odlično? Sve ovo plaćeno, čisto, uredno. Niko nikom ovdje ne brani kupiti zemlju. Bio je 200 maraka kvadrat, sad je 100. Možete i ja i vi kupiti. Umjesto odgovora na teške optužbe, pa i te da je na čelu organizirane kriminalne grupe koju čini većina uposlenika gradske uprave, dakle njegovih pomoćnika, tišina. Svaki naš pokušaj da dođemo do prvog čovjeka hercegovačkog cvijeta u kojem cvjetaju samo sumnjivi poslovi, bio je uzalud. Jer za gradsku upravu i Vidića lično mreža je poručili su huškačka emisija, opozicioni vijećnici, manipulatori i lažavi, a oni pod zakonom prijete i pišu generalnom direktoru Federalne televizije. Određene informacije koje su vam dostavljene su lažne, djelimične i površne, izrečene sa ciljem obmane javnosti ili vršenja pritiska na određene službe, tijela ili institucije. Nezadovoljni i frustrirani pojedinci ili grupa ljudi željni senzacionalizma i skretanja medijske pozornosti na svoju malenkost, zaštitu svojih prava, ukoliko smatraju da su povrijeđeni, trebaju tražiti putem upravnih i sudskih postupaka. Svoje neznanje ili bezobrazluk ne trebaju liječiti putem javnih medija. Kao gradski vijećnik sam položio i prisegu, odnosno zakletvu, da moram štititi interese grada. Meni je jasan samo jedan epilog, da će grad Čapljina sigurno platiti veliku odštetu privatnim vlasnicima. Meteor je pao, ili možda realni kamenolom koji je očito nastao na mjestu gdje bi da je sve išlo po zakonu, punom parom sada radila solarna elektrana. No umjesto toga rupa od 15 metara i šljunak od kamena koje se eksploatiše sa parcele koja je predmet sudskog spora i krivične prijave protiv Vidića i njegovih pomoćnika, a koja je uprkos i tome u međuvremenu prodata DD Graditeljstvu pod istim uslovima kao i 2011. nepostojećoj firmi, marka metar kvadratni. Otkud krater ovdje uz put bez zaštite, uz čiju dozvolu i kuda ide kamenje koje se izvlači, ostalo je zvanično nejasno, a nezvanično više nego jasno. No, zemlja nije jedina. Nezakonito i obilato se izvlači i šljunak iz korita rijeke Neretve. Prirodni resursi za džaba. Možete vidjeti samo na nekoliko lokaliteta koje su to gomile šljunka i koji je to novac koji ove građevinske tvrtke bespravno vade iz korita rijeke Neretve. Ko im je to dozvolio? Sve se ovo radi pod pokroviteljstvom jednog čovjeka, više ptica na grani zna, radi se o čovjeku koji se zove Smiljan Vidić. Ja se samo pitam na čemu je taj čovjek. U gradu gdje vlada Smiljan Vidić nema, dakle, garanta da vaše sutra neće postati njihovo, u kojem vijećnici odbijaju govoriti o sumnjivim prodajama za koje glasaju, u kojem sa sigurnom većinom i pomoćnicima u pravim sektorima Vidić gospodari gradom, u kojem je jedina konstanta cenzura i gruntovna gumica koju drži Vidić.